a mi se vraćamo analizi obrazovne reforme odnosno faze u kojoj je ona u hrvatskoj zapela naš je gost boris jokić svojevremeno predsjednik posebne skupine zapravo za pripremu kurikularne reforme dobar vam dan dobro nam došli dobro. pršti oduševljenje iz ministarstva obrazovanja kakva je vaša ocjena jesu li oni sa razlogom optimistični s obzirom na to gdje je trenutno kurikularna reforma pa ja bih ostavio njima da budu odnosno da svima da budu oduševljeni s onim što rade ili ne Mislim da gledajući sa jedne šire razine, sa više razine, treba reći ovako da je ova godina još jedna izgubljena godina za obrazovnu reformu. Neke stvari su dobre napravljene, pozitivni pomaci koje je ministrica Blaženka Divjak sa svojim timom napravila. Međutim, kada gledate strateški, kada gledate dugoročno, radi se o izgubljenim godinama za Hrvatsku. To mogu reći na sljedeći, odnosno argumentirati na sljedeći način. Naime, od gotovo petog mjeseca 2016. godine malo se radilo na onome što je bilo započeto u godinama prije toga, a to je jedan sustavna promjena odgoja i obrazovanja, cjelovita promjena odgoja i obrazovanja koja mijenja ne samo ono što se uči u hrvatskim školama, nego prije svega toga kako se uči i poučava u hrvatskim školama koja je trebala utjecati na povećanu autonomiju nastavnika, na povećanje njihovog ne samo financijskog nego i društvenog statusa, na nove oblike ocjenjivanja i izvješćivanja o učeničkim postignućima, na poseban rad sa darovitim učenicima, učenicima s poteškoćama, na rad sa novim sadržajima, digitalnim sadržajima, udžbenicima I kad pogledate sve to i pogledate ovo što gledate i kroz vaše vijesti, radi se o jednom dnevno političkom šundu koji nas na neki način truje. A ono što je ta reforma trebala biti i nadam se još uvijek jest, to je jedan pogled u to je jedna nada za Hrvatsku ne, 2000, ne samo 2018. godine, nego 2030. i četrdeset Je li ministrica Divjak trebala e, podnijeti ostavku, zahvaliti se i otići, na primjer, kada je postalo jasno da gospođa Culej ne e, udovoljava kriterijima, a premijer poručuje da treba provjeriti kako su ti dokumenti došli u javnost. Kada je postalo jasno da gospođa Cule ostaje u posebnom stručnom povjerenstvu, kada se pojavljuje odgojni zakon u kojem piše da će svatko moći birati zapravo što će raditi i niz drugih primjera. Jesu li to sve točke na kojima je ministrica trebala odstupiti? Jer čini se da nema u potpunosti potporu premijera. Gledajte, svaka osoba ima pravo reći kada je dosta ili kada nije dosta. Mislim da Blaženka Divjak se bori na svoj način način, da ima taj svoj put kojim kroči. Naravno da neke od njezinih poteza odobravam, neke možda i ne, ali ne bi bio i ne bi se stavljao u poziciju da nekome kažem da li je trebao otići ili ne. Smatram da je pozitivno djelovala na neke aspekte vezane uz samu cilovitu kurikularnu reformu i neke druge dijelove sustava. Međutim, ono što je također jasno je da je u, tom, u tim svojim nastojenjima ponekad vjerojatno i blokirana upravo tim istim političkim putevima i političkim razlozima, kažem, koji su često dnevno politički, koji su često iz jedne žablje perspektive, a ne iz jedne državničke, strateške. političkih stranaka na ovom prostoru kojima zapravo odgoj, obrazovanje i znanost nisu ništa drugo nego 25. rupa nasvirali. To su sustavi koji jednostavno njima nisu zanimljivi, od kojih nemaju dnevno političke koristi, koristi koje mogu prikazati kao svoje avione, fontane, ceste koje također grade bez obzira da li se je potrebno graditi ih ili ne. To nisu niti firme koje na Božić kupujete, velike firme i obećate da ćete ih kupiti, a godinu dana nakon toga niste učinili u vezi toga ništa. To nisu predizborne koalicije kod javnog bilježnika. To su stvari koje su jako važne. To su stvari koje, znate, idu u svaki dom ove zemlje. To su stvari koje bi trebale dati, kao što sam rekao, jednu pozitivniju perspektivu ove zemlje. E sad gledajte, kada to imate, tu pozitivniju mm -hmm. perspektivu, imate ove u kojima sam prije govorio, koje se vode svojim dnevno-političkim jeftinim interesima, interesima koji mogu biti 10 kuna ili 10 milijardi kuna, koji mogu biti deal sa izraelskom, švedskom ili ne znam kojom kompanijom, onda imate jedan problem. Znači imate jednu dobar, dobru stvar koja je društvo podržalo, koje su ljudi iznjedrili, koji su koji rade u samom tom sustavu, imate s druge strane one kojima je zapravo problematična ta stvar. E, vratimo se na ove kojima je problematično. Je li ministrica Divjak trebala mišljenje o kurikularnoj reformi tražiti u Generalskom zboru? gledajte ministrica divjak vodi kao što sam rekao svoju politiku kurikularna reforma treba biti takva kao i cijelo obrazovanje da je znanstveno utemeljeno njega bi trebali raditi i ono bi trebalo biti utemeljeno na znanosti na znanstvenim spoznajama trebalo bi biti uključivo tako da uključuje sve različite aspekte pa tako recimo i generalski zbor međutim za dozvolu ili za mišljenje ne bi trebalo ići kod svakoga ne mislim da je generalski zbor svatko nego jednostavno na neki način to mora biti znanstveno utemeljeno obrazovanje obrazovanje koje je demokratsko koje je pluralisti koje ima svoju fundiranost u nekakvim akademskim disciplinama ili u nekakvim društvenim potrebama. Jedino takvo obrazovanje ima smisla. Ukoliko obrazovanje nije tako, ukoliko ćete s druge strane recimo promovirati da je zemlja ravna ploča ili da postoje različiti drugi elementi, da je cijepljenje štetno, da je ono u potpunosti nepotrebno, onda možete imati problem. Naime, sustav, službeni sustav odgoja i obrazovanja, je javni sustav. On treba služiti svim građanima ove zemlje. Ima svoje jasne, jasne ciljeve i jasne, jasnu viziju u vezi kojih aspekata ovog društva bi on trebao pomoći e kad smo već onda sad kod tog pluralizma izbora tema kao sa neke police imamo li zapravo situaciju da se događa jedna paralelna obrazovna reforma kroz neke druge zakone na primjer kroz odgojni zakon odnosno zakon o odgoju u kojem je naznačeno da bi država trebala omogućiti roditeljima odabir tema nakon što su mnogi upozorili na problematičnost takvog zakonskog pristupa, ministrica Divjak pokušala je relativizirati probleme. Da, mislim da relativizacija takvih problema nije dobra. Mislim da je dobro priznati da nešto nije dobro i to ispraviti. i Nitko od toga neće imati štetu. Što više mislim da javne rasprave bi javna savjetovanja upravo tome trebala i služiti. A to je da se argumentirano iznesu određene, određeni argumenti koji onda mogu služiti poboljšanju određenih zakonskih rješenja ovdje bi ovo je vrlo važan element upravo taj vezan uz zakon o odgoju i obrazovanju taj jedan sporan članak koji je vezan i uz obiteljski zakon koji je također bio pušten u javnu raspravu pa onda povučen a on ide iz toga da bi zapravo roditelji trebali imati pravo odabirati određene sadržaje vezano uz njihova filozofska ili religijska uvjerenja ili u slučaju odgoja i obrazovanja još drastičnije vezano uz svoje odgojne pristupe ono što je tu treba na početku odmah reći da je uloga roditelja u odgojno obrazovnom sustavu vrlo važna i ulogu roditelja također treba poštivati. Međutim, roditelji, evo nas dvojica smo roditelji pa možemo reći, roditelji nikako ne bi trebali biti u poziciji birati određeni sadržaj jer jednostavno za to nisu kompetentni. Škola bi trebala biti mjesto susreta različitih i pristupa i različitih uvjerenja, različitih svjetonazora. Škola bi trebala biti i mjesto dijaloga gdje će se ti različita, različita vjerovanja na neki način i sučeliti i susresti međutim ono što bi škola trebala sigurno biti je da treba biti znanstveno utemeljena. Ukoliko škola nije znanstveno utemeljena, pa ja kažem da je recimo zemlja ravna ploča, a na različitim predmetima me uvjeravaju odnosno govore mi da to nije tako, onda ta činjenica da ja mislim da je zemlja ravna ploča ne bi se cijeli sustav obrazovanja trebao povinavati tom mom uvjerenju jer ako to čini onda jednostavno doći će u situaciju da on nema nikakvog smisla jer naime uvjerenja različitih ljudi koje mi kao ljudi imamo ona su neograničena što više odgojni pristupi kojima odgajamo djecu su neodgraničeni. Ljudi će znati vjerovatno problematični Pa često su problematični unutar iste obitelji, često supružnici, odnosno roditelji jednog djeteta imaju u potpunosti različite odgojne pristupe, često su neki roditelji u svojim odgojnim pristupima vrlo, vrlo zaštitnički orijentirani prema svojoj djeci dok drugi zapravo ugrožavaju njihova osnovna prava, njihovu sigurnost što više nekada ih čo, što izlostavljaju da li će u, tom, u toj situaciji isto škola trebati se povinovati njihovim odgojnim pristupima. E, Uzvratila nas... na takvu kritiku ministrica da to nije namijenjeno tome, nego da je riječ zapravo o svega nekoliko situacija u kojima će to biti moguće. Očekujete li vi onda zapravo da će u sljedećoj fazi u tom zakonu biti pobrojano što to roditelji mogu birati ili se nadate da će nestati takva definicija? Ja očekujem da će, ta, da će taj članak nestati, ne samo zato što ja bih to očekivao. Naime, iste takvu, odnosno sličnu argumentaciju su dali i sindikat učitelja preporod, potom brojni stručnaci, udruženja psihologa, pravobraniteljica za djecu. Naime, gledajte, ukoliko nešto nije dobro, to treba popraviti. Opet kažem, uloga roditelja je važna, ali uloga roditelja odnosno sustava nije povinnovati se bilo svakome roditelju jer je to nemoguće. Na taj način zapravo stavljate i degradirate i sam odgojno obrazovni sustav, a naročito one koje se degradirali već desetljećima, a to su odgojno obrazovni radnici nastavnici. Jer što će u tom slučaju recimo vi imate uvjerenje da je, da je zemlja okrugla, ja imam uvjerenje da je. Sam da, je da ćete mi reći da, je da, da, je zemlja, da je ravna, dobro, da, okay. ja, sam, ja sam taj da je zemlja, zemlja ravna ploča. Hoće li, li u tom slučaju što Ko će u tom slučaju nastavnik raditi, koliko će takvih modula biti, tko će biti odgovoran za izradu takvih. Dobro i u, u krajnjoj liniji čini mi se da je to način da se zapravo otvore vrate i pseudoznanosti u uz formalni sustav obrazovanja. Pa jasno ako nemate, ako nemate znanstveno utemeljeno obrazovanje, ako nemate, to ono nije indoktrinirajuće, ono je tako da se susreću različite koncepcije, ali i koncepcija znanstveno dokazana, argumentirana Činjenično, činjenično utemeljena, ona mora biti fundament, ona mora biti osnova odgojno obrazovnog sustava. Ukoliko to nije tako, onda naravno da sam sustav dovodite u pitanje što se tiče znanstvenosti i znanstvene utemeljenosti. Spomenuli ste i sami e, Obiteljski zakon, prošli su već tjedni od e, one nedjelje u koje je ministrica Murganić najavila da su e, dani u pitanju prije nego što zakon ponovno bude pušten u javnu raspravu. E, što možemo očekivati od tog zakona? Rekli ste i sami tamo se također prema dostupnim informacijama valjuju neke problematične definicije ponovno. Pa ne, oni su, mislim, ne, ne, postoje neke naznake da to upravo ide u ovom smjeru. Naime, da bi sama država trebala osigurati odgoj i obrazovanje u skladu sa filozofskim i vjerskim uvjerenjima roditelja. Naime, to je nemoguće, gledajte. To, M što je nemoguće, im je to anarhična metoda, anarhičan pristup sam po sebi. Jer nije cilj javnog sustava odgoja i obrazovanja, a indoktrinirati. To nikako ne bi trebao biti cilj nije cilj naime niti povinovati se bilo bilo kakvim e, individualnim željama, cilj je dati i osigurati mjesto susreta i dati pravu činjenično znanstveno utemeljenu informaciju koja je u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske, koja je u skladu sa normativnim pravnim okvirima i, i ljudskih prava, i Evropske unije, i brojnih različitih drugih međunarodnih civilizacijskih civilizacij stečevina. Naime, ukoliko ćete, znate, povinovati sustav bilo različitim filozofskim uvjerenjima čovjeka, imat ćete situaciju da, znate, ukoliko, recimo, u tim međupredmetnim temama imate poučavanje prve pomoći, koji nije nužno, recimo, ne znam, nije nužno dio pojedinog predmeta, da neka obitelj jedan od glavnih trenutno da tako kažem problema u samom sustavu odgoja i obrazovanja koji je dio cjelovite kurikularne reforme također ćete imati ljude koji to kažu to nije za nas ukoliko imate recimo financijsku pismenost imate dio stanovništva koji će reći gledajte to je kapitalistička indoktrinacija mi ne bismo bili za to možete do, to dovesti do potpunog paradoksa ukoliko netko smatra recimo da je kukasti križ da je on pozitivan simbol što će biti onda. Na nastavi povijesti. E, smatrate li onda dakle da e, imamo tu neku paralelnu reformu koja nas gura u kaos ne, ne smatram da imamo paralelnu reformu, smatram da treba braniti javni sustav odgoja i obrazovanja, cjelovit sustav odgoja i obrazovanja koji je namijenjen svim građanima ove zemlje koji uključuje građane koji su izrazito konzervativni, građane koji su liberalni, to je sustav odgoja i obrazovanja u kojem se ljudi susreću. Dobro, ali ako imate dva zakona koji guraju u apsurdnim smjerovima, obrazovanje, s druge strane imate kurikularnu reformu koja, odnosno obrazovnu reformu koja objektivno stoji, je li onda perspektiva naprosto status quo? U najboljem slučaju ja, ja se toga iskreno bojim bojim se da su to izgubljene godine za hrvatsku naime kada pogledate zapravo gdje se nalaze ti prijepori uh, vezani u silovitu kurikularnu reformu zapravo još uvijek nije jasno gdje su oni znate postavlja se sada pitanje uh, sada smo već u reći će, vam, reći će vam vaši oponenti da je najveći, prije, najveći problem kurikularne reforme kako ste vi zamislili za postavljanje takozvanog stem područja ali to jednostavno nije, ne, to, mo, to se može na jednostavan način argumentirati. Hrvatski sustav odgoja i obrazovanja je ako je u nekom području zapravo zastupljen i ako je u nekom području ima dobre Temeljne, temelje za napredak, to je upravo STEM područje. Naime, ukoliko usporedite učenje u pojedinim područjima u Hrvatskoj osnovnoj školi sa drugim sustavima odgoja i obrazovanja, vidjet ćete da je na STEM području, znači na području pridoslovlja tehničke, tehničkih znanosti i matematike, gotovo pola satnic, satnice u sedmom i osam razredu. Za sve te predmete nije došlo ni do kakvog niti smanjivanja, već je zapravo su same skupine koje su sastavljene od najboljih praktičara i najboljih znanstvenika u tim područjima napravile nove kurikulume koje će sada biti zapravo i promovirani odnosno nadam se i usvojeni u jednom trenutku to sigurno ne može biti na neki način prigovor toj reformi Informatička, odnosno informatički segment kako ga se pokušava predstaviti kao predpilot projekt koliko je on po vama je nešto što će biti dugoročno temelj za neki e, daljnji napredak, jer riječ je o tome da se uvodi samo u jedan razred, u, znači samo jednu godinu kao obavezna nastava. S druge strane, nedavno sam bio u društvu stručnjaka s područja IT-a, koji su upozorili da je upitno može li se osigurati e, kadrovska podrška, jer naprosto s obzirom na materijalne uvjete u obrazovnom sustavu, pitanje je tko su ti ljudi koji bi trebali e, predavati tu informatiku i hoće li, to zapravo potpuno urušiti sada postojeći model u brojnim školama dobrovoljne, odnosno izborne informatike kroz cijelo školovanje. Gledajte, ja se nadam da će ministrica Divjak dati jedan jasan i njezin tim dati jasan plan toga što bi to trebalo biti. Mislim da se planira u dva razreda, dakle u pet i šesti Dobre. razred osnovne škole. E, jasno je da postoje određene infrastrukturni prepreke, a naročito ljudske prepreke u poučavanju toga. Ja sam osobno za uvođenje obvezne informatike u e, hrvatske škole. Dakle, to ne smatram problematičnim, ali ne smatram informatiku panaceom za sve probleme sustava odgoja obrazovanja u Republici Hrvatskoj. E, to... Imate li dojam da ministrica je smatra panaceom? E, ne, mislim, os, osobno mislim da, da i ni ona ne smatra to panaceom. Međutim, to bi bilo jako loše ukoliko bi politički mark marketing to prikazao kao takvim. I ne samo zbog toga što je, kažem, ja kažem, osobno to podržavam, nego prije svega iz razloga što i svjetska, svjetski pokazatelji pokazuju da ulaganje u informatiku, informatičku opremu i isključivo informatičku opremu ne može donijeti e, značajan boljitak samom sustavu odgoja i obrazovanja. To ne govori neka ne znam kakva organizacija, to govori OECD koji provodi PISA istraživanja gdje se pokazuje zapravo da intenzivno ulaganje samo u taj segment dugoročno ne donosi očekivani, očekivani rezultat s obzirom na ulaganje. Ono što i oni govore, a što zapravo cjelovita kurikularna reforma i strategija znanosti, obrazovanja i tehnologije i predviđa, to je zapravo da je intenzivan rad sa odgojno obrazovnim radnicima preduvjet onoga što bi trebalo biti bolji odgoj i obrazovanje. Ali ja ću morati inzistirati na ovom pitanju informatike. Ako imate izbornu informatiku kroz cijelo škovanje, školovanje u mnogo osnovnih škola i to samo pretočite u obaveznu informatiku u dvije nastavne godine u svim školama, Jeste li vi uopće napravili ikakav pomak? Gledajte, vi ste s jedne strane napravili pomak zato što ste obuhvatili cjelokupnu populaciju. Znači, s jedne strane opismenjujete opismenjuje digitalno cjelokupnu populaciju. E, što se tiče ove e, satnice prema gore, znači u sedmom i osmom razdu, to e, ne mora nužno biti problem. Može se na neki način e, sa dodatnim kadrom, ako, ga, ako postoji, ako postoji, e, kroz godine se to može nadoknaditi. Ono što je problematično je to da je i cjelovita kurikularna reforma predviđala izbornu informatiku od prvog razda osnovne škole. I tu se zapravo također znanstvena istraživanja pokazuju da ulazak u ranija godišta što se tiče digitalne pismenosti, što se tiče algoritamskog načina razmišljanja, računanja, programiranja, na, ne nužno na računalima, nego na samim, u samim igrama sa različitim inovativnim oblicima, da u ranijim godinama može imati veći učinak nego kasnije naravno to je jedan opet izazov koji će trebati, za koji će trebati dosta godina i značajna promjena sustava visokoškolskog odgoja obrazovanja odnosno promjena načina obrazovanja budućih nastavnika moramo se malo vratiti i na dnevnu politiku iako ste rekli da je upravo ona možda i glavni razlog zbog kojeg stradava obrazovna reforma gospođa buljan culej za koju je utvrđeno da nije ispunjavala uvjete da bi bila na čelu tijela koje je trebalo zapravo dalje nastaviti provoditi kurikularnu reformu sada postaje članica posebnog stručnog povjerenstva gledajte ja opet ne bih govorio o imenima niti bi se spuštao na tu razinu da govorimo o imenima je ta ono je politička poruka jedna je politička poruka to je jedna je jednostavna politička poruka ne što se tiče uh, gospođe buljan culej nego tih odnosa a to je zapravo politička poruka da to da cijela ta reforma zapravo nije važna da nema nekakve, ako hoćete, nema niti nekakve nužnosti, hitrosti vezano uz tu reformu. Ima podmetanja međusobnog, oni se međusobno podmetaju. To je jedna, ako hoćete, kažem, to vam je jedna, jedna šunt borba koja zaokuplja listove, dnevne listove, portale i tako dalje, ali ona sa, sa dugoročnim razvojem ovog društva nema previše veze. Ko su to oni koji se međusobno pomeću? Gledajte, to su, to su, kažem vam, svi glavni politički akteri koji ovdje djeluju kroz cijeli niz godina. E, ja sam već toliko iskusan i toliko vidio njih da, znate, da ih ja ne, ne gledam prema, ovaj, prema boji njihove članske iskaznice. Jednostavno, njih nije briga. Znate, vi kada razgovarate sa svima njima... Dobro, obtužite li sada i oporbu ili pa govorite o onima gledajte, koji imaju, koji imaju gledajte, vlast u ne optužujem osobno nikoga govorim o tome da jednostavno da je to, da je pitanje odgoja obrazovanja i znanosti, a to vam je zapravo pitanje ljudskog potencijala i ljudi. Sekundarno na ovim prostorima, odnosno u Hrvatskoj, sekundarno ako ne i tercijarno ili ne znam kako. Ono se vidi kroz to kako, tretira, kako se tretiraju oni koji rade u tim školama i na fakultetima, ono se vidi u to, u to koliko je zapravo nužnost nekakvih promjena. Jer kad vi pogledate činjenicu da se danas gimnazijalci znate uče prema programima iz 1993. godine i dalje i da to za, nikoga za to nije briga. Onda znate onda se postavlja pitanje šta vi zapravo radite. Kada znate da je recimo cjelovita kurikularna reforma u dvije godine i kroz dvije vlade kada je zapravo i napravljena kao takva da je njezin trošak bio ako se ne varam sve ukupno negdje oko 8 ili 9 milijuna kuna. E sad pogledajte proračune, pogledajte ove proračune Zagrebačke skupštine, imali ste danas prije toga grada Zagreba. Pogledajte proračun za mobitele, ja, uh, Upravo sam što htio piti. Pa dajte recite koga je ovdje uopće briga za šta. Ali gledajte, a to, a to je za, Proračun zanimljivo. za mobitele je veći od direktnog proračuna za znanstvene projekte u sljedećoj godini. Pa dobro im zvanje i primanje poziva i slanje SMS poruka. Sretno im bilo s tim. Jer će to, li to unaprijediti ovu zemlju? Pa zar nije ovdje? Gledajte, o zadnjem, čovjeku, zadnjem čovjeku koji vas gleda sada. Zar nije taj podatak jas, dovoljno jasan? Vjerujte da, mi, i s onima s kojima sam ja razgovarao, jeste. A ne, ali i zadnjem čovjeku. Zar nije taj podatak dovoljno jasan? Ali to nije samo pitanje HDZ-ove vlade trenutne ili HDZ, HNS, ne znam koje vlade. To je pitanje SDP-ove vlade ili ne znam čije druge. Pa zar nije to dovoljno jasan indikator što je zapravo prioritet u ovoj zemlji? Znate, jer kad pogledate isto cijelu tu priču koja se tu govori, vi imate i danas škole koje su trošne, škole sa azbestnim krovovima, škole koje prokišnjavaju, vi imate ne znam kakve situacije, to nikoga zapravo nije u ovoj zemlji briga. Briga ih je znate kako dobiti novi iPhone, kako dobiti, kako osigurati ne znam, ne znam kakvu vojnu opremu, znate a za čovjeka, za znanje, za obrazovanje, za razvoj tog, te mlade osobe njegovog, njegovog ili njezinog potencijala. To je malo koga briga ovdje. Tko onda može donijeti promjenu? Mislim Čekajte, promjena se može dogoditi na način da zapravo ove, ove ideje o kojima govorimo ovdje sada postanu javno važna stvar, prioritetna stvar. To je zadatak Ministarstva znanosti i obrazovanja, to je zadatak koalicijskog partnera koji je to na neki način stavio sebi u, u, u zalog i to se u civiliziranim državama, u sređenim državama vidi kroz proračun u trenutku kada taj proračun bude takav, da je jasno razvojan, da jasno ukazuje da će se ne samo kroz financijski status oni koji rade u tom sustavu, nego prije svega kroz razvojne projekte to na neki način i manifestirati, to je trenutak kada postoji osnova da se neke stvari i promjene. Ali u postupnom odnosu, proračun Ministarstva znanosti i obrazovanja je jedan od rijetkih gubitnika u 2018. Da. Jer će u ukupnom proračunu sudjelovati sa manjim postotkom nego 2017. Da, i to je tako već cijeli niz godina. I gledajte, postavlja se sada pitanje opet u ovom društvu. Da li je zbilja to društvo toliko postaje regresivno, toliko ide nazad da ne razumije da su odgoj, obrazovanje i znanost zapravo ključni zamašnjaci bilo kakve promjene u budućnosti. Znate, neće ovu zemlju promijeniti niti nabavka jednog aviona ili drugog aviona. Neće je promijeniti niti ne znam kakvo obećanje, božično obećanje. Nju eventualno može promijeniti drugačiji sustav prema znanju, drugačiji sustav prema čovjeku, drugačiji, sustav, drugačiji odnos prema meritokraciji, prema tome da mlada osoba napreduje kroz taj sustav odgoja i obrazovanja svojim učenjem, svojim radom i da država to na neki način meritorno vrednuje. Na samome kraju ministrica stalno naglašava da eksperimentalni program kreće već sada u početkom sljedeće kalendarske godine. Što očekujete vi od toga? Gledajte, ja jednu stvar samo očekujem. To je da se taj cijeli postupak treba dobro pripremiti. Ukoliko on nije dobro pripremljen, ukoliko se to radi navrat na nos, to nije ni potrebno raditi. Mislim da je ukoliko će ta godina ili ukoliko postoji još jedna godina koja bi bila posvećena upravo usavršavanju odgojno obrazovnih radnika, ali ne znate da ih se na ne znam kakav način informira o tome, nego da se dođe ovako, do, gotovo do svakog od njih i da se kaže gledaj, ovdje se, o, što, što mislite vi o tome da se ovo napravi na ovakav način? Uči, učenicima koji sa posebnim potrebama treba pristupiti na ovakav način, da će vam ovakve resurse, zadarovite učenike će vam dati ovakve resurse, uvodimo ovakav novi oblik. Vidite li vi takav prenavanja? pristup. Gledajte, ja se duboko nadam da se neće dogoditi greška koju su napravile brojne zemlje, istočno, jugo, istočno, južno od nas, sve do Afrike ili Azije ili ne znam gdje, gdje se zapravo velike reforme koje su, koje bi trebale sustavno biti na neki način primijenjene da se, da se preko noći stavljaju škole jer to je najštetnije. Imate li barem naznaku za svoj optimizam? gledajte imam naznaku nadam se razumu tih osoba vjerujem da je blaženka divjak i, i ljudi oko nje da su razumni ljudi i da će to na neki način pro, procijeniti kao takvo i ja im ja ovom prilikom zbilja želim svu sreću i nadam se da će uspjeti u svojim nastojanjima međutim ono što, što, je, što treba reći i to je poruka koja, koja treba biti takva do trenutka dok odgoj obrazovanje i znanost ne postanu primarna tema bilo koje vlade do tog trenutka se zapravo trebamo bojati toga što će biti 2030. i četrdeset Do tog trenutka će oni u kojoj se toliko licemirno kunemo, a to su djeca, i dalje učiti prema stvarima koje su, znate, po kojima ni mi nismo čak učili. Gospodine Jokiću, provjerit ćemo vrlo brzo imali razloga za vaš umjereni optimizam jeli smo pred problemima. Samo još jedna stvar. Neka svako ko gleda ovo, neka se samo zamisli koliko novaca je otišlo planirano za potrošnju na mobitele i koliko košta cjelovita kurikularna reforma. Neka pogledaju koji je potencijalni učinak ta dva troška i neka pogledaju zapravo što bi svaki od ta dva troška trebao značiti za boljitak ove zemlje. Hvala vam lijepo.